mi smo zadnjih desetak godina u prosjeku 10% godišnje više trošili nego što smo zaradjivali, od 8% do 10%. U novcu, to je negdje oko 3,5 do 4 milijarde eura, 3,5 do 4 milijarde eura i to sve što smo više potrošili ovi 10 godina nego što smo zaradili, znači, recimo imali smo potrošili 130 tisuća kuna, godišnja zaradili sto, trideset tisuća smo negdje dužni. Tako je i Hrvatska potrošila 3,5 milijarde eura ili 4 milijarde eura više nego što je zaradila i nekom je to ostala dužna I tako deseta godina mi smo došli do duga od 45 milijardi eura, a toliko nam je godišnja proizvodnja. E sad u čemu je tu problem? Na svaki dug se plaća kamata. Mi pla Hrvatska sad plaća neku, neku prosječnu kamatu oko 6%. Znači ove godine, ako mi zaradimo 6% više nego prethodne godine, nećemo ništa bolje živjeti, zato što ti 6% više što smo ove godine proizveli nego prethodne, morat će to otići na kamate. A nažalost, mi ove godine nećemo proizvesti 6% 0, više. 0,2 nam predviđaju. Pa ja mislim da ja bi bio sretan ako bude minus dva. Ako bude minus dva, ja ću biti sretan. Tako da znači da se mi više ne zadužimo niti jedan euro, mi ćemo biti uh, sve dužniji. Ako ovakva sustav ostaje ekonomski sustav, pa i politički u nekom jeko, politekonomskom smislu, mi ćemo krajem ove godine u prosjeku imati 20% niži standard nego početkom 2009. Koliko ovaj novi gospodarski program može biti stimulativan za povećanje proizvodnje? On nema neke stimulacije. Ovdje je zapravo, ako gledamo mi ovdje po Slavonski, jednu njivu koja je zarasla u korov, tvrđi, mekši korov i tako dalje. Ovo je malo čišćenje tog korova, uglavnom mekše korova. A kad bi očistili nekim mjerama i tvrdi korov, da tako kažem, opet ništa ne znači ako niste uzorali u njivu i nešto posjeli. Znači, ovo je samo jedno djelomično čišćenje, što je opet dobro da se vidi kakva je njiva, šta imamo i tako dalje. Ali ona mjera koja nedostaje ovdje, druge mjere koje nedostaju je to kako uzorati njivu i čime posijati njivu. A ne kažemo da tu još treba struka koja je najbolji usjev, koja je najbolja zašta, koja je najbolji oranje i što ono tržište traži. Ovo bi, ovo, ovo je, ove mjere koje sam rekao pozdravljam što su došle, ali ono ipak spadaju u defanzivne i pasivne mjere. A u ovoj situaciji Hrvatskoj, kad nama standard pada i kada nam i proizvodnja i standard pada, ne pada nama samo standard, tako nama pada, nama potrošnja pada odavde do ovdje, a proizvodnja opet dolje. Pa opet, tako je to. Znači nama treba biti aktivne mjere za dizanje proizvodnje. A proizvodnja se neće dignuti sama po sebi ako smanjimo poreze. Jer fali proizvod. Nama se neće povećati proizvodnja ako otpustimo u, u administraciji, što inače treba administraciju dovesti u red, 5% ili tisuća ljudi. To ne znači da će tisuća ljudi se vamo zaposliti. To samo znači da će se ovdje otposliti u, u, administraciji. Tako da ja nisam protiv otpošljavanja i smanjivanja broja zaposlenih u administraciji. I nek to radi jedna ekipa. Ali poslije se pitanje gdje je ova druga ekipa koja će reći od čega će ovaj narod živjeti, što će raditi, što će proizvoditi, od čega će živjeti i kako će vraćati dugove. A to može jedino ako radi. A treba znati što radi. Ovdje je jedina mjera koja je, a to je zapravo koliko toliko poravnavanje državnog por, proračuna, ali na nižem nivou. A niži nivo neko će ostati, a to se i vidi, Sada da će se ukinuti neke olakšice, da će se ukinuti neke subvencije, premija i tako dalje. Ovo će se sad u sljedeći mjesec dana, jasno će biti da je čitav ovaj program i svi ovi 128 mjera, je samo radi ovih desetak mjera, a to je, čit, to je ta fiskalna konsolidacija, a to nije ni, ni začuđujuće, jer autori ovog programa su uglavnom vezani oko javnih monetarnih financija. Malo, malo se bave proizvodnje. bogatašima ništa ne smeta oni se povrdu na Neko ima bonuse, 5, 10 milijuna kuna godišnje povre plaće mu i tako 200, 300, 400, 500 tisuća kuna. Njemu je sve jedno plaća ovoliko ne plaća Niko čak su kod nas ti bonusi koji dobivaju te naknade i dividende i tako dalje, ne Mislim, to je bogu plakat. Čak i ovi liberalne ekonomije kao što je Amerika, Engleska, to oporezuju već 100 godina. Koje su inače zaštite, koje su države kapitala, zaštite kapitala i tako dalje. Ovo prve mjere što se išle prema invalidima i ovom tamo, to je, to je jedna velika politička greška. Ja, i, ja sam to u jednom razgovoru rekao. Kad se piše ovakav program, onda je potrebno da se pročita da se prespava. I to ne jednu noć, nego dvije noći pa se opet pročita u tom bunilu i u toj brzini. I hitro se radi, ipak je dobro prespava. To je jedna politička greška, kao što ste rekli, da se udara mislim to apsolutno na naj, na oh, ništa ne čini ni ekonomski a politički je velika greška a ukazuje možda opet da se taj program malo brzo radio a to se ja ne bi ću toliko biti profesorski Mislim, to ovi, seminarski rad bi se napravio malo bolje sistematičnije. Mi učimo studente kako radi prije diplomskog seminarski, da na sistematičan način, logičan način iznesu neke... Da, zato treba malo više vremena. Vlada je očito osjetila nestrpljivost hrvatskih je građana. Drugo, ovdje ne može se ne očekivati neke radikalne promjene reforme, jer izbori će biti vjerovatno najdalje za iduće godine, odnosno za godinu dana. A za svaku ozbiljnu reformu, ovo što sam prije pričao od promjene modela privređivanja ili sustava u jedan drugi sustav, treba i puno veće mjere. I treba puno više vremena da se napiše to sve, da se gurne u sabor, da se osnuju institucije, da se to provede. Za moja ideja, kad sam to radio 2005. i 2006. za ono preizbore, kako bi se taj sustav transformirao, naš je cilj bio, recimo, ovaj, da dvije godine je potrebno za to da se nakon druge godine, znači već u trećoj godini osjećaju pozitivni efekti u različitim slovima društva, gospodarstva, tim mjera. Ali treba vam dvije godine da to presložite uz puno sreće, ali mislim uz puno znanja, puno sreće, puno strpljivosti, tolerancije, politički dogovaranje i tako dalje, a u tome svemu morate znati koji na je cilj, gdje smo danas i ko će podnijeti koliki teret puta od današnje situacije, te situacije za dvije godine. Koliko će podnijeti radnici, koliko će podnijeti država, koliko će podnijeti poduzeća, koliko će čak i konkretno, kroz plaće, kroz profite, kroz poreze, koliko će to koštati i kad će to dobiti natrag. To su dva dila dogoda. Prvo, koliki ćemo teret nositi, koliki ćemo trošak svako od nas imati. I drugi dio dogovora bez koje uopće ne ide ni, ni jedan program, kad ću to dobiti natrag i sa koliko, koliko će se to uvećati. I to treba dvije godine. Budući da sada do izbora zakonski je godinu, godinu još to što nešto... To se neće znati. Ne Bilo bi nekorektno da se ide s time jer sad je već ljeto, ako se ide s mjerama recimo na jesen, pa se usvaje u Saboru, pa se postupi po tim mjerama, već je 2011. godina i već su izbori. A opet imperativ trenutka nameću da se Zato je mora problem uči. Hrvatske, inače na političkoj sceni, taj da svaka stranka ulazi u izbor ili dobije ove izbore i onda misli što će raditi. I onda protekne dvije, tri godine, a sanader je još to odigrao šoumenski da je stalno zavodio ljude sa jednom teatralnim nastupom retorikom pa su mislili nešto se događa pa dok je bilo novaca u kasi dijelio šakom i kapom kad nije bilo novaca zaduživao se kad se ispraznila kasa kad više stranci nisu davali novce onda je on jednostavno otišao i sad imamo to što imamo i sad je meni preporuka za ove sljedeće izbore bez obra kad će biti da se svaka stranka koja namjerava da vodi hrvatsku državu sama i u kolici, da iziđe pred narod s mjerama što i kako radi. To je jedno. A drugo, naša politička zrelost će se vidjeti po tome, ako glavne stranke, ove najveće, barem se dogovore koji su to pet nacionalnih ciljeva. A da ne bude predmet, nacionalni cilj predmet političkog nadmetanja. Pa vi predložite jedno, ja sam odmah protiv toga, ja predložim jedno, vi ste protiv toga. O nacionalnih ciljeva ne smije biti prepirke ili stranačkog nadmetanja. Evo recimo, ja sam to napravio nekako sa podravkom, da sam podravku zašto tamo, niti je SDP-ova, niti je hdz podravka je nacionalni interes Hrvatske države. Zdrava podravka, stabilna, razvojna podravka je svima dobro. Ja ne vidim nijednog jednog čovjeka, ni jednu stranku u Hrvatskoj da će što gore u podravci, podravke da će biti to ovi loše. Tako da, to ne ali se to tako vi, ponašati. To vi tako doživljavate, međutim, oni koji nad podravkom drže političku šapu godinama tako ne misle. Recimo predsjednik Hrvatske seljačke stranke Friščić.